Mi ćemo razgovarati sa svim onima koji su ozbiljni, koji su odgovorni, koji su tu da pokažu kako Hrvatska treba funkcionirati u pogledu političke stabilnosti. Dakle, mi smo imali praktički izbore koji su bili gotovo neregularni, imali smo konstantno kršenje Ustava od Milanovića, imali smo njegove jatake, to je prije svega SDP, ja ne znam što ovi propali lideri SDP-a čekaju, oni su trebali davno dati ostavke umjesto ovih nekih nevjerojatnih pokušaja gubitnika i to korumpiranih gubitnika, u čijim mandatima valjda ne funkcioniraju neovisne institucije progona. Dakle, ovi koji su teško poraženi, koji kad su na vlasti drže porobljene institucije, dakle, to je bit cijele ove političke utakmice na ovim izborima. Ljevica bi, koja je očito korumpirana, jer da nije korumpirana ne bi se toliko borila da porobi institucije, tu mislim prije svega njihovu ideju o stavljanju van snage odluku demokratskog Hrvatskog sabora nakon najtransparentnije procedure o imenovanju novog glavnog državnog odvjetnika, onda se ne bi ponašali ovako. Dakle, sad ćemo to razjašnjavati temeljito ako treba i godinama hrvatskom narodu, ko je tu korumpiran, a ko nije. Nismo uopće doticali tu temu, imali smo izbore, morali smo se baviti sa kršenjem Ustava od strane Milanovića, od strane korumpiranog SDP-a, korumpiranih njihovih partnera i ovih iz Mosta koji su se pokazali u onoj aferi televizijskoj i medijskoj da su teško korumpirani, da im je jedino interes ulagati hrvatskoj javnosti i optuživati lažima Hrvatsku demokratsku zajednicu. Kako da ne? Kako da ne? Pa žele porobiti institucije progona, pa to je jasno kao dan. Ako to hrvatski narod nije shvatio da im je jedini interes na ovim izborima bio porobiti institucije koje su u našem mandatu neovisne, jer da nisu neovisne ne bi bilo ni jednog visokoprofilnog slučaja borbe protiv korupcije, a vaša kolegica se bavi s tom temom, da je DORH porobljen, da je USKOK porobljen, da je EPO porobljen, ne bilo ni jednog slučaja. A oni očito žele porobiti sve kako bi kontrolirane institucije progona. To je bit cijele ove parlamentarne bitke koja je bila vođena uvjetima teškog kršenja Ustava od strane Milanovića, koji ne zaslužuje biti predsjednik, tu nema nikakve dileme. Ovo tu je sve glumljenje. Čovjek koji dođe na glavni odbor SDP-a i svrsta se na jednu stranu, ne može više biti predsjednik Republike. On je out. Tu nema nikakvih dilema. U ustavnim rokovima. U ustavnim rokovima vladu će formirati pobjednici. Gubitnici neće sigurno. Imat ćemo i dovoljno ruku, ne sekirajte se. Od onih koji su izabrani u Hrvatski sabor. Hvala vam puno.